Stigo, brat, brat, stigo. Evo, stigo je, brat. Sad, bratu, kavica je tu. Hajdukova lipa. Tu je multivitamin. I kolica je tu. Sve imam, pičku. A brat, stigo, došao, brat je došao. Došao je, brat. Jesmo dobro skrljali ove Varaždine. Top. Još da smo jedan zabili, pa dvije pet. Svaka čast.